Ova intervencija u Zakonu o sprječavanju sukoba interesa, hitna intervencija, po našem sudu je potrebna, mada je ona iznuđena. Ponavljam, ona je iznuđena jer svi oni koji su proteklih 2 tjedna ušli u spor primjene ove odredbe kao da nisu znali da postoji ili nisu znali pročitati odluku Ustavnog suda iz prosinca 2012. koji je jasno obrazložio da dužnosnici obuhvaćeni ovim zakonom što se tiče podataka iz članka 8. ne mogu uživati zaštitu osobnih podataka i to nije smjelo, nije trebalo niti biti sporno nikome u ovom procesu odlučivanja. No zbog toga i situacije da je hrvatska javnost jako burno reagirala na činjenicu da su imovinske kartice dužnosnika skinute sa web stranica, ovom intervencijom u zakon nedvosmisleno utvrđujemo da podaci iz stavka 1., 2., 3. i 4. članka 8. zakona moraju biti javni. Koji su to podaci? Podaci o dužnosti koju obavljaju profesionalno ili neprofesionalno, u ostalim dužnostima koje obnašaju, odnosno djelatnostima koje obavljaju, o djelatnostima koje su obavljali neposredno prije stupanja na dužnost i s podacima o svojoj imovini te imovini bračnog ili izvanbračnog druga, malodobne djece sa stanjem na taj dan i uz obavezu da na početku, na kraju mandata ili u toku mandata u slučaju bitnih promjena tih podataka u roku 30 dana dužnosnik to prijavljuje povjerenstvu. U tom sukobu koji je nastao između agencije i povjerenstva kolateralna žrtva bili su svi dužnosnici, a posebice mi u Hrvatskom saboru jer se pojavila sumnja da se radi ili radilo o političkoj odluci skidanja tih podataka ili proglašenja tajnim dijelom tih podataka. Agencija za zaštitu osobnih podataka do sad dosta samozatajna nakon prijedloga Vlade o razrješenju 2 čelnika postala je izuzetno aktivna, slala je klubovima zastupnika hrpu papira obrazlažući svoje postupanje. I sada dolazim do onoga što me najviše naljutilo u svemu tome. Ako je došlo do spora između primjena 2 zakona, Zakona o zaštiti osobnih podataka na koje se pozivala agencija i Zakona o sprječavanju sukoba interesa, onda je i agencija i povjerenstvo imalo mogućnost, a ja bih rekao i potrebu, obratiti se samo jednom tijelu jer oko sadržaja odredbe članka 8. i njegovog tumačenja potrebe nije bilo jer je to već Ustavni sud napravio. Dakle, jedni i drugi su se mogli obratiti Saboru samo s jednim pitanjem: koji je tu zakon lex specialis? Da li se na državne dužnosnike primjenjuje kao lex specialis Zakon o sprječavanju sukoba interesa ili Zakon o zaštiti osobnih podataka? Ali oni nisu Sabor ništa pitali, ništa, ni jedni ni drugi, nego su odlučivali, provodili odluke koje su u hrvatskoj javnosti izazvale novi val nepovjerenja prema institucijama vlasti. I to nije dobro. I to uvijek narušava i ugled ne samo Hrvatskog sabora nego i tih nezavisnih institucija koje imenuje Sabor. Međutim, činjenica da u intervenciju ovog zakona idemo na prijedlog jednog kluba zastupnika, a ne Vlade, meni otvara 2 nova pitanja ili 2 nova problema. Ja vas moram podsjetiti da smo, ako se ne varam, u rujnu ili listopadu
u Hrvatskom saboru raspravljali u izvješću o radu Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa i da je tom prilikom i u tom izvješću i u raspravi ustanovljeno da postoji u samom zakonu nekoliko odredbi koje treba promijeniti, dopuniti, neke i ukinuti, neke ojačati. I u toku rasprave postavilo se pitanje da li, s obzirom da je povjerenstvo za svoj rad odgovorno Saboru, da li je Sabor taj sad na potezu da ide s promjenama zakona kao što je to sad u ovom slučaju napravio klub SDP-a. I odgovor je bio da je Vlada imenovala stručnu skupinu koja već 6 mjeseci, dakle tada u rujnu, koja već 6 mjeseci radi na pripremi izmjena i dopuna, odnosno novog Zakona o sprječavanju sukoba interesa. Sada je prošlo već 15 mjeseci od imenovanja te stručne skupine i nije se došlo od strane Vlade s nikakvim prijedlogom za intervenciju u zakon. A ja ću vas podsjetiti na jedno upozorenje koje je povjerenstvo dalo i koje razotkriva naš odnos prema sukobu interesa. Naime, kada Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa nekom dužnosniku izreče mjeru novčane sankcije uskratom od plaća, ona se može primijeniti i izvršiti samo ako je on još uvijek ima status dužnosnika i prima dužnosničku plaću. Ako mu je u međuvremenu prestao mandat i prestao primati plaću kao dužnosnik, povjerenstvo tu sankciju ne može izvršiti. Je li to besmisleno? Je. Je li to propust zakona zbog upotrebe termina ustage od dužnosničke plaće? Tako u zakonu piše. Već godinama. A kad dužnosnik pređe u privatni sektor više ne prima dužnosničku plaću i ne može biti sankcioniran. I to znamo jako dugo već. I ne interveniramo u zakon. Dobro, ne treba. Očito ne treba. Ja mislim da treba. I svaki trenutak, svaki slučaj koji nam otkriva nedostatke u zakonu moramo intervenirati i popravljati. To tim više jer smo na to upozoreni od tijela kojega smo mi postavili i koji odgovara nama za naš rad. I drugo, dakle ovo je prvi primjer odnosa prema institutu sprječavanja sukoba interesa. Nehajni odnos, najblaže rečeno. A drugi ću primjer navesti koji se odnosi na članak 14 Zakona o sprječavanju sukoba interesa koji dužnosnicima zabranjuje da budu članovi upravnih ili nadzornih tijela, trgovačkih društva, ustanova, agencija, fondova, izvanproračunskih korisnika, osim ako je ta pravna osoba uvrštena u odluku od posebnog, u popisu pravnih osoba od posebnog državnog interesa. Jer zakon u članku 14 veli da dužnosnik može biti izabran, imenovan do 2 upravna ili nadzorna tijela. To piše u zakonu. Povjerenstvo je u svom izvješću prošle godine Saboru upoznalo da su na poštivanju te odredbe zakona imali najveći dio posla i bavili se s tim pa skoro prvu godinu mandata. To je pohvalno. Međutim, što mi radimo? I mi u Saboru, ali posebice Vlada. Tek jučer je Sabor raspravljao i sutra će vjerojatno usvojiti proširenje te odluke i popis pravnih osoba od posebnog državnog interesa proširiti sa 8 novih pravnih osoba. I to bi sve bilo ok da u dio tih pravnih osoba dužnosnici već nisu imenovani u upravna ili nadzorna tijela. I oni su u ovom trenutku u sukobu interesa. Agencija za investicije i konkurentnost ulazi na popis. Do sad nije bila. Upravno vijeće
Ivan Vrdoljak, Branko Grčić, Boris Lalovac, Gordan Maras, Anka Mrak-Taritaš, Orsat Miljenić, Robert Pende, Joško Klisović, Tomislav Radoš. Imenovani u upravno vijeće. Agencija za ugljikovodike, Ivan Vrdoljak, Sabina Škrtić. Ivan Vrdoljak piše ministar gospodarstva kao i prije, gospođa Sabina Škrtić je tad bila zamjenica ministra kad je imenovana. Centar za praćenje poslovanja i energetskog sektora i investicija, Boris Lalovac, Ivan Vrdoljak, opet piše ministar gospodarstva. Savjetodavna služba, Davorka Hajduković, Zoran Vasić, Domagoj Križaj, pomoćnici ministra. I ako ste primijetili, jedno ime sam pročitao 3 puta, Ivan Vrdoljak. A u zakonu piše da može biti do 2 upravna i nadzorna tijela, a on je u Agenciji za investicije i konkurentnost upravno vijeće, on je imenovan za upravno vijeće Agencije za ugljikovodike i on je imenovan za člana nadzornog odbora Centra za praćenje poslovanja energetskog sektora i investicija. To je 3. Tko je prekršio Zakon o sprječavanju sukoba interesa? Oni koji su imenovanja izvršili ili oni koji su imenovani? Ponekad i mi zakonom propisujemo da ministar taj i taj po službenoj dužnosti je član ili predsjednik upravnog ili nadzornog tijela. Ali onda paralelno s tim to tijelo, tu pravnu osobu trebamo uvrstiti i u odluku koja je Zakonom o sprječavanju sukoba interesa predviđena. Ovo sam spomenuo i naveo samo zbog toga da ilustriram da je institut sukoba interesa postao medijska tema broj 1 i trajala nekoliko dana samo zbog toga što je Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa uklonilo imovinske kartice. A ovdje gdje se radi o prekršaju od strane državne vlasti bilo koje institucije, interes je daleko manji. A ja bih mogao reći da mora biti isti. Što se tiče prijedloga o razrješenju 2 čelnika agencije, po meni je izuzetno bezobrazno da Vlada šalje pisani prijedlog bez jedne rečenice obrazloženja i da to obrazloženje čujemo tek u uvodnom izlaganju predstavnika predlagatelja. I uvijek sam zastupao tezu da Vlada svoje prijedloge kadrovskog rješenja mora obrazlagati i kada predlaže imenovanja i kada predlaže razrješenja. Ovakav podnesak Vlade bez jedne rečenice obrazloženja za mene nije prihvatljiv. Drugo, da li su to razlozi koje su ovdje danas, koje je ministar iznio, dakle samo postupanje u vezi donošenja rješenja ili ima još nekih, neću špekulirati. Ali je činjenica da je to postupanje dovelo do toga da je hrvatska javnost razotkrila povlašteni status jednog i drugog čelnika koje se sad predlaže razrješenje. I ti podaci su pokazivali da su oni bili u privilegiranom položaju. Jedan po dobivanju kredita, daleke 2006., 2004., ne znam kada, i o tome nitko ništa ne zna, ni sadašnji ni bivši članovi koji su nadgledali rad HBOR-a, uvijek je rade iza leđa, kad god tko krade u Hrvatskoj radi iza leđa i kontrolori nikad ništa ne znaju, to je veoma zanimljivo. I drugo, pogodovanje u stambenom pitanju. Ja sam mislio da su to razlozi razrješenja. Nisu, tako kaže ministar. I na kraju, nema prijedloga za imenovanje novih. Ja se nadam da kad će Vlada predlagati nove, ako dođe do razrješenja, će napisati 2 rečenice obrazloženja zašto. Jedna rečenica bi me posebice zadovoljila. Da ste prije predlaganja kandidata provjerili njihovo imovinsko stanje, da nakon 6 mjeseci ne ustanovimo da ste opet
predložili neke koje to mimo. Ja sam